Dobar vam dan u vijestima Osječke televizije. Vukovarski gradski muzej uskoro kreće u provedbu projekta Foto muzeja, cilj je razvoj novog kulturno-umjetničkog programa te uključivanja mladih u svrhu promicanja važnosti umjetnosti i kulture na području grada Vukovara. Radna skupina stručnjaka razvit će program fotografije kao suvremeni medij, a edukacijom fotografa ojačat će se stručnjaci za rad s mladima. Promocijom novog programa šira javnost će biti upoznata s novim aktivnostima na području umjetnosti i kulture u Vukovaru. Projekt traje 30 mjeseci, a sufinancira ga Europska unija s gotovo 1.300.000 kuna. U Podgoraču je potpisano više od 20 ugovora u kojima je općina osigurala nešto više od 450.000 kuna za rad udruga, od kojih većina već ima svoj plan i program za koji će iskoristiti taj novac. Najviše je pak financija, ističe načelnik općine Podgorač Goran Đanić, izdvojeno za vatrogastvo jer imaju najviše potreba, a planira se i obnoviti prijevoz predškolaca jer ih je ove godine i čak duplo više. Potpisani su ugovori i o korištenju 5 sportskih objekata koje će biti namijenjene za sportske udruge. Iako je duhovno zdravlje društva jednako važno kao i ono fizičko, u Hrvatskoj se na ulogu psihologa i dalje gleda uz dosta skepske i predrasuda, a izazova s kojima se susreću tranzicijska društva sve je više. Stoga se na Osječkom filozofskom fakultetu svake druge godine, još od 2006. održava znanstveno-stručni skup pod nazivom Osnaživanje potencijala za preventivne aktivnosti u zajednici, na kojem se psiholozi, ali i drugi stručnjaci, upoznavaju s primjerima i rješenjima iz prakse. Naglasak je na multidisciplinarnom pristupu da različiti stručnjaci izlože svoje aktivnosti i saznanja sa znanstvenih i stručnih istraživanja, te da svi zajedno, integracijom znanja i suradnje, najbolje preventivno djeluju na različitim područjima prevencije u zajednici. Brojni mališani iz Dječjeg vrtića Mak iz Osječkog Donjeg grada sudjelovali su u ovogodišnjoj već 23. po redu pokladnoj povorci koja je održana pod sloganom Kad bi drveće hodalo. Osnovna tema ovogodišnje pokladne povorke donjogradskim ulicama sve do trga Bana Josipa Jelačića bila je zaštita i očuvanje šuma, pa se svaka od vrtičkih skupina ovom prigodom prerušila u neku drugu vrstu drveća koje rastu u ovdašnjim slavonskim listopadnim i crnogoričnim šumama. Veselu i šarenu pokladnu povrku ekološki opredjeljenih osječkih mališana iz Dječjeg vrtića Mak donjogradskim je ulicama pratilo mnoštvo roditelja, djeda i baka te ostalih građana. Hrvatski gimnastički reprezentativac Robert Seligman nastupa u današnjim kvalifikacijama konja s hvataljkama na prvom ovogodišnjem natjecanju svjetskog kupa u Melbourneu u Australiji. Iskusni Osječanin nada se u Australiji dohvatiti postolje čime bi održao nadu u plasman na Olimpijske igre u Tokiju. Melbourne je jedan od posljednja tri ovogodišnja turnira s kojih se bodovi računaju kao kvalifikacijski za olimpijadu na koju će izravno samo vježbač s najvećim zbrojem bodova na svakoj spravi sa svoja četiri najbolja turnira svjetskog kupa posljednje dvije sezone. Pritom se računaju samo turniri u njemačkom Cottbusu i Melbourneu te još dva koja slijede u Baku i Dohi. U Seligmana u Australiji će nastupiti i drugi hrvatski predstavnik na konju s hvataljkama, Čakovčanin Filip Ude. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme. Uz povremeno više oblaka u kopnenim predjelima sredinom dana i popodne, mjestimice može pasti i malo kiše. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na krajnjem istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu između 0 i 2, a najviše dnevne u kopnenim predjelima od 9 do 12 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Ponovno smo s vama u Dnevniku u 18 sati. Do tada, lijep pozdrav.